Nakon što ste malo ponovili prometna pravila, podsjetili se što je semafor, što je kolnik, što je pješački prijelaz i staza, možemo se osvrnuti na prijevozno sredstvo koje vjerojatno većina vas poznaje, a to je bicikl. Promotrimo malo sličicu. Znači, bicikl je također prijevozno sredstvo i kada ga vozite, vi ste zapravo sudionik u prometu, baš kao i kada ste pješak. Budući da ste još djeca, bicikl se vozi u pratnji odrasle osobe i vozi se po biciklističkoj stazi. Budući da ste sudionik u prometu, trebate poštivati prometne znakove. Za vas je jako bitan prometni znak, a to je stop. I ovaj prometni znak. Jesmo li upamtili? Dobro. Sada ćemo riješiti jedan testić, da vidimo koliko ste upamtili. Znači, bicikl voze samo djeca. Je li to točno ili netočno? Netočno. Bicikl voze i odrasle osobe. Drugo pitanje. Označi biciklista koji skreće u lijevo. To ćemo tek otkriti. Znači, ono što moramo znati o biciklistima, to jest o nama u prometu kao biciklistima, je da moramo imati kacigu u slučaju da padnemo, da ne razbijemo glavu. Moramo voziti dalje od ruba kolnika, koristimo signale rukom ili zvono, nosimo reflektirajuću oznaku. Kako pokazujemo? Kada skrećemo lijevo, pokazujemo lijevu ruku na lijevu stranu. Kada skrećem desno, moram pokazati vrlo jasno desnu ruku. A kada se zaustavljam, onda ću spustiti ruku s tijelo i time pokazati drugim sudionicima u prometu, to jest vozačima, da se želim zaustaviti. A sada ćemo se vratiti na naš test, pa ćemo riješiti drugo pitanje. Označi biciklista koji skreće u lijevo. Koji je to biciklist? A, B ili C? B, tako je. Bicikl vozimo u pratnji odrasle osobe po biciklističkoj stazi. Točno ili netočno? Jesam li u pravu? Nisam. Točno. Kojim dijelom tijela vozač bicikla pokazuje da će skrenuti? Tijelom, rukom ili glavom ili nogom? Rukom pokazuje, tako je. Označi biciklista koji skreće desno. A, B ili C? C. I šesto pitanje, to jest ispričaj. Imaš li bicikl? Sad, kako izgleda taj tvoj bicikl? Ako nemaš bicikl, ispričaj kako bih htio da izgleda taj bicikl. Zašto je važno da biciklist nosi reflektirajuću oznaku? Razmisli i odgovori. Čime je dječak zaštitio glavu u vožnji bicikla? Kacigom, tako je. Zašto je važno u vožnji biciklom obje ruke držati na upravljaču?
Odlično. I još zadnje. Tko vozi na ovoj slici bicikl? Odrasli djeca, samo djeca ili samo odrasli? Ne na ovoj slici, inače ko vozi, ispričavam se. Znači i odrasli i djeca. Smiješ li voziti bicikl bez pratnje odrasle osobe? Da ili ne? A inače, ako u tvom slučaju da, a kako inače bi trebalo biti? Ne, ne smiješ voziti u pratnji bez pratnje odrasle osobe. Dječak vozi bicikl po kolniku, nogostupu ili biciklističkoj stazi. Po biciklističkoj stazi. Spoji sliku i sigurnosna pravila. Nosim reflektirajuću oznaku. Gdje ćemo to staviti? Nosim kacigu, to znamo gdje ćemo staviti, jel tako? Koristim signale rukom i zvono. Vozim dalje od ruba kolnika i nosim reflektirajuću oznaku. Sve nam je točno. Zašto je važno uvijek nositi kacigu dok voziš bicikl? Da mi ne bude hladno. Ne, znači da mi zaštiti glavu u slučaju pada. I posljednje pitanje. Zašto je važno koristiti signale rukom? Pokazujem drugima kuda želim skrenuti, pokazujem drugima kada se želim zaustaviti, pokazujem drugima da imam bicikl. Zašto je važno? Znači pokazujem kada želim skrenuti i kada se želim zaustaviti. Bravo, bili smo odlični. Ovo je radna bilježnica. Znači riješit ćete radnu bilježnicu na 52. i 53. stranici. Ne trebate mi radnu bilježnicu fotografirati, slati. Radne bilježnice ću pregledati kada se vratim u školu. Ufotografirajte mi samo bilježnicu s naslovom i ono što sam vam zadala da nacrtate, a to je vas sa kacigom i vaš bicikl. Ako slučajno nemate bicikl, evo pustite mašte na volju, nacrtajte bicikl kakav bi htjeli imati, pa će i roditelji vidjeti kakav želite vi bicikl. Vidimo se u utorak.